Ovako, ovo je novo čudo. Zove se Vortex antena. Pred puno godina ljudi su pokušali saznati da li je moguće djelovati na energije koje postoje oko nas, a nismo ih svjesni. Dakle, definitivno neka komunikacija energetska među nama postoji koja se ne da fizikalno mjeriti. Stvorena je takozvana Vortex antena koja je imala za zadaću na neki način posredovati u kontaktu između dva čovjeka. Za početak. Pokusi prvi koji je obavio dr. Chris Duffield na sveučilištu u Stanfordu su pokazali bez ovoga, dakle jedan primitivni oblik koji je definitivno utjecao na vodu. Stavilo se ispod vode, nakon 4 sata voda je bila slatka. Još 4 sata voda je bila ledena, hladna. Zato što mijenja strukturu, odnosno ima pamćenje. I cijeli život naš je zapravo baziran na činjenici da voda pamti. Ali ona pamti druge stvari. Ona pamti emocije i to je dokazao Japanac Masaru Emoto kad je lijepio na običnu vodu ljubav, mržnja, različite riječi i ostavio tu vodu preko noći. Ujutro su je smrznuli. One riječi koje su bile lijepe stvorile su krasne kristale lijepih oblika, a riječi mržnje i loše su stvorile očajne, razmazane kristale i loše. Da, to znam. Kasnije je to dokazano višestrukim pokusima i tako dalje. Tu sam ja ušao u igru upoznavši te sve ljude, Chrisa Duffielda sa Stanforda, profesora Tillera u Arizoni. Bio sam kod njega, on je rekao, ja sam uspio nešto što je magija u znanosti. Uspio sam na 1000 km udaljenosti pomoću jedne ovakve slične spravice promijeniti kiselost vode za čak 1 pH, što je fantastičan podvig. Dugo vremena mu to nisu priznavali, ali kad je to ponovljeno 100 puta i bili su isti rezultati, onda smo saznali jednu stvar. Sve nas veže neka čudna tajna energija, nekakva suptilna energija koja postoji između nas, ali u ničime ne možemo izmjeriti. Je to ona aura ljudska? Ne, to je samo manifestacija te energije. Znači ona postoji tu i tu, ne samo oko ljudskog tijela, nego da sve povezuje, se zove suptilna energija, neki ju zovu eter. Ali trebalo je dokazati da li taj eter doista može djelovati na ljude. I sada mi smo konstruirali jedan Vortex antenu verziju, najnoviju, u kojoj se nalazi jedan simbol iz drevnih Veda. On govori zapravo i on je na neki način šifra koja bi trebala otključati tu suptilnu energiju i utjecati na ravnotežu u našem tijelu. Znači da svi naši sustavi, zdravstveni, mentalni, dođu u ravnotežu i da nas to zaštiti od utjecaja majke zemlje. Znači od utjecaja geopatogenih zona, utjecaja podzemnih tokova, utjecaja različitih električnih dalekovoda koje su isto opasni za zdravlje, utjecaja zračenja transformatora i napravili smo jedno mjerenje koje je pokazalo u početku pomoću uređaja koji se zove MedPrevent. Ja Njemac, dr. Schrott, je došao vamo, mjerio je pomoću tog uređaja reakciju ljudskog tijela na pojedine te podražaje i vidio da prije uporabe ove antene ljudi su reagirali na te podražaje. Recimo na jaka elektromagnetska polja, recimo na ovakve izazovne situacije. Kad je primijenio na njih Vortex antenu, tih je reakcija nestalo jer je tijelo na neki način bilo zaštićeno. To je bio prvi korak, ali još uvijek nedovoljan dokaz da je to nekako čudo. I onda sam ja zamolio jednog vrhunskog fizičara, doktora Folkamera Klausa, njemačkog, da u jednom institutu provjeri da li ovo djeluje na otopinu soli i da, bez ikakve energije. Ovo nema nikakav izvor energije. On je stavio tu laboratoriju ispod otopine soli i kad je mjerio izlazni spektar, on je bukvalno podivljao. Što znači da ovo djeluje na otopinu soli, znači da djeluje na vaše tijelo, jer je vaše tijelo velikim dijelom otopina soli. Imate puno natrijevog klorida i vode u sebi. I to je na neki način, to je prvi puta da je fizika priznala da postoji parapsihološki način da se ljudsko tijelo zdravstveno, psihički zaštiti osobno i da se zaštiti od utjecaja od podzemnog zračenja. Taj pokus je završen pred 3 dana. Igrom slučaja, evo mi se danas tu nalazimo, to je prvi puta da javno ja o tome govorim, o tome eksperimentu koji je to dokazao. I ovo je malo čudo budućnosti. Sada ja ću odlučiti danas ko će piti